Ej, gdzie ci, gdzie ci, gdzie ci? Gdje ću čuke, gdje ću čuke? Morate se vi malo smiriti, skloniti i tako dalje, puno nas ima. Tiši. Tiši. Ej, čuka. A joj, gleda ove robije. Šta je ovo, bok te jebo? Ko zna koliko on ovdje? Ne mora se otkinuti, skirati. Gdje ću?